Gospode, evo na seždu ti padam. Pred vječnom tvojom klanjam se dobrotom i molitvu ti u stihove skladam proseći. Odaj mi smisao za ljepotom. Gospode, evo na seždu ti padam. Ti znaš da bijah nevin poput rose i poput lijera u proljeću rano. A ljudi med što pod jezikom nose, otrov mi dadoše u bokalu pjanom. Mada sam bio nevin poput rose. I tada s tvoga skrenuo sam put i zatrtao kroz pustu žitanu. Ah, strast mi razum u okove sputa, da ropski dvorinjen u crnom planu. I s tvoga ja sam zabasao put. Vjeru i nadu i srce izgubih, i moju ljubav pomrčo i grih. Postadoh sarhoš, oholi i grubi, sav idealno što je vinski mijeh. Ah, svoju vjeru i nadu izgubih. I slavih baka kao sveto biće, Veneri pete jezikom sam blizu. Vlastitim zubom ja sam svoje žiće komad, komad, kao zvijer grizo, slaveći baka kao sveto biće. Svačiji prezir pratio je mene. Od sjene moje druzi mi bježahu i sve me čiste klonule se žene. Vaj, teško mi je bilo siromahu, jer ljudski prezir pratio je mene. Ja sada bježim pod okrilje tvoje i tvoje knjige, tvoje vječne riječi. Gospode, grijehe odriješi moje i bolesno mi dušu izliječi, da ja se sklanjam pod okrilje tvoje. Gospode, razum prosvijetli mi sada i daj mi snage, daj mi volju jaku. Demone, sve što može da savlada, nek tvoja milost svijetli mi u mraku. Gospode, razum prosvijetli mi sada. Raspiri moje stare vjere i plame. Vrati mi ljubav i sve stare dare, da tresnem čašom u ledeni kamen i noktom zgrebem Venerine čare. O, raspiri mi stare vjere i plame. Gospode, evo na sve što ti pada i kajem grijehe pred tvojom dobrotom i molitvu ti u stihove skladam proseći. Ah, daj mi smisao za ljepotom. Gospode, evo na sve što ti pada.